Velika arkana naziv je za 22 karte tarota koje prikazuju proces čovjekova duhovnog razvoja, put proširivanja samosvijesti i postizanja cjelovitosti. Taj put ima dvije faze. U prvoj fazi razvijamo i stabiliziramo ego, te učimo odnosima s vanjskim svijetom. Druga faza našeg duhovnog razvoja započinje okretanjem procesa. Umjesto vanjskim svijetom počinjemo se baviti sobom. Uranjamo u dubine vlastite duše, tražimo svoje vlastito jastvo, otkrivamo u sebi poveznice s kozmičkim i božanskim energijama. Drvo života je kabalistički prikaz Božjega očitovanja u energijama vidljivoga i nevidljivog svijeta. Drvo koje raste iz materijalnoga i stremi nebu, metaforička je slika čovjeka i njegova puta ka duhovnom, božanskome u sebi. Drvo života sastavljeno je od 10 posebnim redoslijedom raspoređenih sefira i poveznica među njima. Sefire su označene slovima magičnog hebrejskog alifbeta, koja su istovremeno i brojevi i pojmovi. Poveznice koje ih spajaju Kabala zove putovima mudrosti. Bijelim je brojkama na drvetu života prikazan slijed sefira, a žutim redoslijed 22 puta mudrosti. Redoslijedom putova mudrosti, a on počinje brojem 0, raspoređene su karte velike arkane. Prve 3 arkane zovu se kruna, mudrost i razumijevanje. Putevi među njima označeni su kartama ludom, magom i prvosvećenicom. Luda je karta koja označava čistog, tek rođenog, nepripremljenog na sve čime će se u životu susretati, naivnog, seksualno nedefiniranog, nekoga ko ništa ne kontrolira, ne primjećuje i ne razumije ni svijet oko sebe, ni sebe sama. Mag je aktivna, prodorna, pokrenuta energija pomoću koje će čovjek širiti svoju samosvijest i razvijati svoj ego. Iz te energije izrastaju 4 oružja svjesnosti pomoću kojih će se čovjek nositi sa svijetom oko sebe. Prvosvećenica. Prva moć potrebna za izgradnju svoga ega i odnosa prema drugima je intuicija. To je unutarnji glas u koji se pouzdajemo. Carica. Druga je moć za opažanje univerzuma i izgradnju odnosa s njim osjećaj, potreba za primanjem i davanjem ljubavi, brižnosti, ljepote, požrtvovnosti. Osjećaj je pretpostavka za ljubav, osnovnu, pokretačku i nadahnjujuću silu univerzuma. Druga je dakle sefira bila mudrost, a treća razumijevanje. Četvrta je sefira milost, 5. strogost, a 6. ljepota. Karte koje stoje na njihovim poveznicama su prvosvećenica, car, prvosvećenik, ljubavnici, kočija i usklađivanje. Treća moć potrebna za izgradnju svoga ega i odnosa prema drugima su osjeti. Osjeti uvode u nas informacije iz vanjskoga svijeta. Nesvjesno ih filtriramo i odabiremo one koji će utjecati na nas i upravljati našim ponašanjima. Prvosvećenik. Četvrta moć je intelekt, kao najvažniji filtar u odabiru između dobroga i zla, u odlučivanju za ustrajnost, strpljivost i mudrost, upravljanju voljom pri odabiru ponašanja i odluka koje donosimo. Ljubavnici. Odluka da se osamostalimo odmicanjem od roditeljske zaštite i da gradimo vlastitu ljubavnu vezu prvi je doista velik i hrabar životni odabir i važan ispit na putu zrelosti, jer podrazumijeva preuzimanje odgovornosti. Kočija.
Nema odgovornosti bez spremnosti i vještine da se upravlja vlastitim životom, svojim životnim kočijama. Mudro upravljanje traži prilagođavanje uvjetima i zahtjevima društva. Usklađivanje. Zrelost traži vještinu kritičkog mišljenja, preispitivanje pravde, pravednosti, ali i poštivanje zakona. Krajnji je cilj usklađivanja ravnoteža, neprestano nastojanje da se sve vrati u svoja težišta i smiri. Pustinjak. Teško je pronaći svoj mir i ravnotežu u buci koja nas ometa da čujemo svoj mudri unutarnji glas, glas svog nesvjesnog i svoje savjesti. Potrebno se osamiti, zaroniti u sebe, osluškivati se i istraživati. Kao što smo već rekli, 5. je sefira strogost, 6. ljepota, 7. sefira je pobjeda, a 8. sjaj. Karte koje stoje na njihovim poveznicama su kolo sreće, snaga ili strast, obješeni čovjek, smrt, umijeće, đavo i kula. Kolo sreće je prekretnički trenutak na putu duhovnog razvoja. Označava da smo dostigli stupanj zrelosti dovoljan da uredimo svoje odnose sa vanjskim svijetom, ali i da smo shvatili da je to tek polovina puta, da je vrijeme okrenuti se sebi. Snaga ili strast. Dok smo istraživali sebe, suočili smo se sa strahovima i iskušenjima svoga nesvjesnog. Snaga i strast pomažu u donošenju odluke da se obračunamo s tim negativnim silama u sebi. Obješeni čovjek. U drugoj smo polovici životnog ciklusa. Svoju pozornost smo s vanjskoga svijeta usmjerili na svoj unutarnji. Time su se preokrenule vrijednosti koje su nas dosad vodile kroz život. Smrt. Da bismo mogli napredovati, ono staro mora umrijeti u nama kako bi se oslobodila energija za pokretanje promjena. Samo smrt staroga omogućuje ponovno rođenje i povezivanje s kozmičkim i božanskim energijama. Umijeće. Umijeće je vještina spajanja suprotnoga i različitoga u jedinstvo, poput alkemičara koji tale različito kako bi istopili u jedno moćnije od osobina pojedinačnoga, i mi jačamo povezujući i stapajući svjesno i nesvjesno u sebi. Đavo. Dvije su vrste loših sila koje trebamo pobijediti u sebi. Jedne nas navode na neodgovorno prepuštanje iskušenjima, a druge u strahovima nalaze opravdanje za neaktivnost i odbijanje promjena. Kula. Kula označava trenutak kad su se kockice dosadašnjih uvida u sebe posložile i kad nas je zabljesnula svijest o prosvjetljenju koje nam se dogodilo na putu samospoznaje i duhovnog razvoja. Znamo već da je 7. sefira bila pobjeda, da je 8. sjaj. 9. sefira je temelj, a 10. sefira je kraljevstvo. Karte koje stoje na njihovim putovima su zvijezda, mjesec, sunce, eon i univerzum. Zvijezda. Zvijezda je simbol dostignute više svjesnosti, uspostavljene intuitivne veze sa spiralama beskrajnih kozmičkih i božanskih energija, osjećaj pulsiranja tih energija u svemu što nas okružuje. Mjesec. Mjesec sa svojom osvjetljenom i svojom tamnom stranom slika je podvojenosti i sumnje u nama. Posljednje velike pobune, iskušenja nevjerice i neždiranja božanskoga u sebi. Iste sumnje izlazimo pročišćeni. Sunce.
Sunce simbolizira rađanje novoga dana, izranjanja u svjetlosti nakon dugih mrakova lutanja sobom. Izmirili smo suprotnosti u sebi, ostvarili ravnotežu i jasno nam je da se naš put duhovnog razvoja približava cilju. Eon je evaluacijski trenutak u kojem nam je cijeli pređeni put duhovnog razvoja pred očima. Sve nam se čini posloženo, sve znakove razumijemo, počinjemo i sami polako pulsirati energijom čiji smo dio. Univerzum, zadnja karta velike arkane. Cilj je postignut, duhovni razvoj je završen, ostvarena je žuđena cjelovitost našega bića. Kao i svaki kraj, tako i ovaj u sebi nosi klicu novoga početka, ponovnoga rođenja. Dovršeni ciklus zatvoren je univerzumom, a novi će se ponovno otvoriti ludom. Sad, imate li primjedbi ili pitanja? Želite li naučiti više o kabali, o samorazvojnom meditiranju pomoću drveta života i pomoću tarota? Pišite mi na dinkaju@gmail.com. Ne pitajte me o gatanju, jer se time ne bavim.